U Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici ovo je ljeto radno. Najbolji tehničari u osnovnoškolskoj dobi okupili su se na ljetnoj školi tehničkih aktivnosti. Upravo je u tijeku ljetna škola tehničkih aktivnosti koju Hrvatska zajednica tehničke kulture održava u Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici od 2008. godine. Trenutno u školi sudjeluje 59 učenika s područja cijele Republike Hrvatske. Osnovni cilj škole je povezivanje različitih područja tehničke kulture pri izradi tehničkih tvorevina, te u konačnici usmjeravanje ovih mladih talenata prema tehničkim i proizvodnim zanimanjima. U programu sudjeluju prvaci s ovogodišnjeg natjecanja mladih tehničara, te učenici koji imaju razvijen interes za tehničkom kulturom. Evo i ove godine polaznici ljetne škole tehničke aktivnosti izrađuju projektni zadatak kroz nekoliko radionica, kroz nekoliko područja tehničke kulture, a to su robotičke konstrukcije, automatika, elektrotehnika i modelarstvo. Uz ta područja učenici prolaze još i radionicu 3D modeliranja, znači nauče raditi u 3D programima, crtaju nekakve objekte koje zatim printaju na 3D printerima. Sve te radove naravno rade samostalno. Uz to također provodimo i radionicu orijentacije u komunikacije, gdje djeca uče kako će se snalaziti na terenu, kako će se orijentirati i uče osnove baratanja radio uređajima. Učenici individualnim radom u različitim radionicama postupno stvaraju konačan projekt, a to je ove godine model pametnog taksija, kojeg učenici u različitim radionicama izrađuju fazama sukladno tematici radionice. Za ova 2 termina ljetne škole imamo toliko interesa da razmišljamo da iduće godine uvedemo i 3. termin. Dakle, sve je više zainteresirane djece. Mi se nismo nešto previše reklamirali. Najbolja preporuka su zadovoljna djeca, zadovoljni roditelji i naravno zadovoljni nastavnici tehničke kulture koji vide da ta djeca jako napreduju jer zablistaju na satima tehničkog odgoja u osnovnoj školi. Kroz povijest vezanu uz tehniku i brodogradnju, Kraljevica je logičan izbor za smještaj ovakvog centra. Izuzetno je važno kad imate jedan ovakav objekt koji je nažalost mogao biti prazan, kao što je cijeli niz vojnih objekata širom Hrvatske. Znači, to je jedan stari objekt koji je nekad bio vojarna i koji je 2005. godine pretvoren u Nacionalni centar tehničke kulture. A ono što je najvažnije od svega je to da mi tokom godine okupljavamo na stotine djece u Kraljevici koji se bave ovako krasnim stvarima. Učenici ne kriju zadovoljstvo naučenim. Iako većina dolazi sa zavidnim predznanjem, na radionicama usavršavaju svoje znanje i unapređuju vještine. Naučili smo modelirati iz drva, napraviti pametni taksi, smo napravili kostur iz drva sa malom pilicom. Na automatici smo radili program sa semaforom na kompjuteru. Još smo na elektronici smo napravili ploče, sami zalemili. Pa naučio sam, znači poboljšao sam se u lemljenju, poboljšao sam se u piljenju, naučio sam, znači postao sam kreativniji. Najmlađi polaznik je Kuzma, tek je završio 1. razred, a u potpunosti je savladao program škole. I ovo je bilo jako dobro, mislim. Sve smo dobro radili ovdje, ovako imali smo automatiku, elektrotehniku, radili smo, pilili smo pametni taksi i tako nešto smo radili, pa smo programirali.